Jecaš san, ne žuboriš, kao da se nečeg stidiš. Reci Sano, progovori, možda će ti lakše biti. Reci Sano, progovori, istina se ne smije kriti. Na obale moje kleko, Mehmet Boga zamolio. Pomozi mi Gospodaru protjerane da okupim, porušeno da obnovim, krajišnike da pomirim. Šta to Mehi uradiše, a Gazija čovjek bio. Vlašić Kupres osvojio, cijelu Bosnu zadužio. Al ko ne zna, neka sad zna, Božija je uvijek zadnja. Progovara rijeka Sana, od stida bih presušila i pod zemlju bih se skrila, ponornica rijeka bila. Zajedno sa svojim mehom, ponornica rijeka bila. Pogledam kroz svoj prozor na kovače ravne, pustim suze, svijam ruke, sa srca uzdahnem. Mladost moga Sarajeva pokošena spava, Safet, Ahmo i Mustafa, mezar do mezara. Više neću sa prozora razgledat behare, već će oči obilazit šehidske mezare. Hej kovači, Šimšir Bašče, tekijske tišine, mladom travom pokrivajte te brežuljke fine. Od Saraja šta to bi, ko nam šeher izgradi, od Kasabe posta grad, pogledajte sad. Nije bilo čaršije ni lijepe džamije, nije bilo hamama, nijednog bezistana. Među dole i brijeg, u tu pustoš i snijeg, gdje je moguć samo bijeg, dođe Gazi Husretbeg. Pogledajte šta uradi, nimet vječni posadi, svud hajre izgradi, srce Bosne podmladi. Izmijeniše ljudi čud, čisto srce posta sud, istopi se zlobna stud, puhnu dobro odasvud. Nagizda se čaršija, niče biser džamija, skući se sirotinja jer joj dođe Gazija. Vijek za vijekom prohodi, a ime mu ne blijedi, jer u vrhu vrhova bdije duša begova. Kroz čaršiju kad prođeš, s njim se odmah susretneš, svaki dućan kazuje ime slavnog Gazije. Mahsuz selam tom caru, čuj šta velim na kraju. U Boga se uzdaju, svi što iman imaju. Mahsuz selam šeheru,
odoh ja u džamiju, da se tamo sjetim njeg. Selam aleik, Husrevbeg. Selam aleik, Husrevbeg. Nemoj žalit suzama, već se sjeti dovama. Nemoj da ti suza krene kad probudiš uspomene. Nemoj žalit oče moj, kad ugledaš mezar moj. Nemoj da ti suza krene kad se sjetiš oče mene. Nemoj žalit suzama, već se sjeti dovama. Nemoj da ti suza krene kad probudiš uspomene. Ko da duša poleti, sva u nuru izgori, zastane kraj kapije, Ridvan, čuvar avlije. Sred planine, gdje nišani drže stražu kraj mezara, u bijeli tihi harem dođe jedna majka stara. U mukoše kosi lasta i vjetar je brzi stao, jer sa majkom muslimankom sav je igman uzdisao. Pruži dlane, glavu diže, bišaj od svoje muke, sve sinove aladžanske zagrliše svehle ruke. Prizvara Bulalemina i ovako šaptom reče: ti odnjeguj mjesto mene, moge vlade, svoje cvijeće. Sarajevo njemu strijepi crni dan, odvedoše nam Mustafu u zindan. Kopa mezar, briše čelo ledeno, šta će biti sa islama voljenog? Šta će biti sa islama voljenog? Još jedan put grad pogleda bijeli, bistrim okom sve munare izgrli, pucali su preko prsa kjafiri. Rujni sabah sarajevski zamiri, rujni sabah sarajevski zamiri. Noć je prošla, propali su zlotvori, pocrkali manji nek se rodili. Svako pita gdje je mezar Mustafin. Nad Sarajevom šehid bdije učeni, nad Sarajevom šehid bdije učeni. Tiho, pa sve jače, cijela Bosna sada čuje. Sa mezarja stižu riječi koje mora da poštuje. Zaklinjete tvoja mladost, što je za te život dala. Mi ginuli nismo zato da prkosna Bosna spava. Svi tvoji šehidi šalju ti amanet, nemoj nama Bosno predavati rahmet. Ako budeš snena kao što si bila, ako se zauvijek nisi probudila. Probuđena sva u krvi, punim
glasom sada kaži, tebe Bosno ko ne voli, drugu zemlju neka traži. Svaki dan prolazim kraj vaših mezara, zastanem minut ili dva, ruke tad podignem i raba zamolim, lijep dženet da nam da. Kada pođu svi šehidi, kad osvane dan da niko nije sam, Bože moj, i ja želim biti tvoj, rob odani, izabrani. Opet sam plakao, Allaha molio da vam nov život da, cvijeće iz dženneta, sjaj ulja maslina, bit će to, inšallah. Sjećanja. Sjećanja jer se ne čuju fijuci metaka, sjećanja jer procvjetala je voćka svaka, sjećanja jer ljepote slobode su pukle, a granate umukle, sjećanja jer obale šetališta, staze bola ophode mezarišta, sjećanja u svaku stopu ugaženu, cvijet za uspomenu, u svaki procvali cvijet po jedan usnuli svijet. Sjećanja na one koji su znali dok na straži stoje da nemaju kad zvijezde da broje. Sjećanja za one koji nisu mogli da se raduju ptici, cvijeću. Sjećanja i fatiha za njihovu sanjanu sreću. Jutra mirišu na vas, jutra bijela mirišu na vas. Jutarnja rosa me podsjeća da ste bili tu i da ste zajedno sa mnom plakali. Ali u podsvijesti znam da vaše čiste bijele duše, kao bijela jutra u Božijem raju, počivaju u miru. Sjećanja na vas nikad neće izblijediti. Bićemo zajedno u mislima, u snovima, uvijek i do vijeka. Da se odbrani zemlja Bosna. Za odbranu zemlje ove dadoše majke sinove svoje. U ognju i plamenu ovog rata izgubi sestra jedinog brata. Muža svoga izgubi žena, teška će biti sudbina njena.
dijete siroče posta, da se odbrani zemlja Bosna. U ovoj zemlji rođenoj u krvi, oni su bili heroji prvi. Za dragu zemlju nek svako vidi, živote dadoše njeni šehidi. Sjećanje na Adžu Marka. Ispričat ću vam jednu priču. Jednu jako tužnu priču o ljubavi. O tome kako mogu da se vole ljudi koje nikada nismo vidjeli ni upoznali. Moj Adžo Marko otišao je u rat u maju 1992. godine u 2. Tuzlansku brigadu. Ja sam tada imao 4 mjeseca. U jesen te godine vođene su bitke oko Gradačca i moj Adžo se nije vratio kući. Ostao je tamo. Niko nije znao šta se sa njim dogodilo. Baba Ivka dok je bila živa stalno mi je pričala o njemu. Kad god bih otišao kod nje, pokazivala mi je njegove slike i govorila mi da puno ličim na njega. Znam da ličim na tatu, da me po njemu prepoznaju, i vidio sam po slikama da tata i Adžo liče jedan na drugog. Govorila mi je da sam plav kao i on, da sam krupan i da sam pitom i blag kao moj Adžo Marko. I uvijek bi plakala moja baba Ivka. Djed bi samo šutio i milovao me po kosi. Prošle godine mi je iznijela iz ormara pribor za tehničko crtanje koje je Adžo koristio u srednjoj školi. Rekla mi je da će to i meni trebati da ga dobro čuvam. Opet je plakala. Plakao sam i ja. I djed je plakao. Pred kraj prošle godine došli su neki ljudi i rekli da su se izgleda našli posmrtni ostaci Adže Marka i da će oni doći da uzmu krv od babe i djeda, Adža, Mate i Zorana, tate i tetaka. Tada se moja baba Ivka jako razboljala. Rekla je da se sve do tada nadala da će se on vratiti i da voli da umre jer više nema nade. Krajem januara, 2 dana prije mog rođendana, umrla je moja baba Ivka. Svi su bili na okupu kad je došlo medicinsko osoblje i uzelo im krv na analizu. Mislio sam da će uzeti i od mene, ali nisu. Znam da baba voli što je umrla prije toga dana. Nama još nisu ništa javili. Sad moj djed Niko živi sam. Odem ponekad kod njega. Djed ne voli puno da priča. Ispod njegove kuće je i kuća moga dragog Adže Marka, koju je on kao momak napravio prije rata. Baba Ivka je pričala da je uvijek bio vrijedan i štedljiv. Gazije, rano pokošeni cvjetovi. Dok zemljom svojom su hodili, za sobom bještav trag su ostavljali, koji još uvijek neumorno plamti istim sjajem. Bosnom plahovitom kročili su ponosno, čvrstim koracima. Svoj narod osmijesima su ohrabrivali, majke su riječima tješili, a ljube grlili. Posljednji put borili su se srcem, riječima, pogledima su govorili. Te sjajne oči imale su odgovore na pitanja na koje se riječima nije moglo odgovoriti. Odlikovali su se hrabrošću. Oni su
rano pokošeni cvjetovi, čije su latice čiste, mirisne, ostale razasute po pogaženoj travi. Sve je nestalo. Ostale su majke njihove, koje još uvijek vrata na kapijama ostavljaju otvoreno, vrelu pogaču suhim rukama lome, od srca pravljeno samo za njih. Ostale su ljube koje ih sa čeznutljivim suzama čekaju. Ruke su ostale ispružene prema putevima koji su po ko zna koji put otvorili ispred lica njihovih. Suze su ostale zaleđene u očima, a podbuhoj naduven očaj još uvijek ih guši. U trenu kao da se razvukla crna zavjesa i sa pozornice života padaju u ponor vječno otvorenog groba, uvijenog u bezdušno sivilo koje nema smisao niti oblik. One znaju da oni neće doći, ali nada nikad ne umire, a onaj ko se ne sretne na ovom, srešće se na onom svijetu. Oni žive u našim mislima, sjećanjima, u uspomenama, u svim dječjim osmijesima, u toplini sunca. Nisu imali vremena za kajanje, nisu to htjeli, a ljudi još uvijek ne znaju da tek kad nekog izgubimo, shvatimo koliko nam je značio. Šta je čovjek? Lutalica na ovoj zemlji. Kako ono što ljude čini tako sretnim može da postane vrelo njihove bijede? Njihova želja je ispunjena. Mi živimo pod istim suncem, a oni, u čijim srcima je živjela Bosna, sada žive u njenom srcu i jedino tu će vječno ostati, a pokrivat će ih najtoplija zemlja, zemlja bosanska. Braniku domovine. Sjećamo se šehida i palih boraca, jer su svoje živote za našu Bosnu dali. Hrabro su na branik Bosne stali, srcem i dušom koračali. Dragi šehidi i borci pali, našu su čast i dostojanstvo sačuvali. Sve su nam poklonili, svoja proljeća, svoju mladost, svoje snove i svoju radost. Oni su naši blistavi dragulji, najveće blago koje Bosna ima. Nikad ih nećemo zaboraviti, mi se ponosimo njima, hrabrim, odanim sinovima, šehidima i palim borcima. Naši branitelji. Kao burni talas dođe zlokobni rat. Vrijeme kao da stade, utihnu, ko stari bosanski sat. Krenuše tad mladići, hrabri borci, snažni, smjeli, da odbrane zemlju našu, jedino je što su htjeli. Mi ćemo ih pamtiti uvijek, jer oni su nam slobodu dali, borili se nesebično, iskreno i ponosno, a da smrti kroče jasno su i dobro znali. A
ali ostaće duboko u srcima sjećanje na one koji žive vječno, dok ih prekriva zeleno busenje, njihove duše negdje bdiju sretno, jer oni su naš ponos i dika, naši branitelji i ljubav velika. Bijeli lik šehida. Nepregledni kilometri planina, jezera, vihori rijeka, vrtoglavi bezdani i skrivene špilje okružene šumama, jedno veliko i skoro uvijek plavo nebo, to je moja domovina. Nastala na poljima prolivene krvi i snova i čežnji palih boraca. U sunčanim vrtovima ptice cvrkuću o željama i nadanjima onih koji su pali da bi mogli sanjati o blistavim dvorcima i prelijepim princezama. A samo malo unazad bilo je to nebo bez sunca u zemlji rata. Na obali rijeke sjedjela je djevojčica i pjevala. Glas joj je bio zvonak, a ipak sjetan kao i njene tužne suzne oči. Njena pjesma dolazila je duboko od srca, iskrena, čista kao rosa. Ona je pjevala o cvijeću bez mirisa, očima bez sjaja, nebu bez sunca, u zemlji bez radosti. Od njene pjesme tvrda zemlja je jecala, uzdisaji su se krali iz grudi, zemlja je plakala i molila u pomoć. I hrabri borci zemlje ove prolili su svoju krv kako bi jednog dana sunce se ponovo rodilo, a suze djevojčice osušile se. To je bila sloboda. I djevojčica je ponovo pjevala, a oko nje je bujalo cvijeće. To cvijeće je mirisalo na poginule šehide. Kao što sigurna ruka umjetnika vaja lik pun ljepote, tako je i borba za pravdu i slobodu oblikovala lik šehida. Na bijelim nišanima ostala su urezana njihova imena da vječito govore o događanju historije i vrijednosti šehida. Sjećanja na šehida. Tamna vremena bila su tada. Djeca su se igrala isto kao i sada. Veselili se proljeću, radovali ljetu. Dani su im prolazili kao u letu. Očevi su nekad sretno na posao išli jutrom, a vraćali se umorni skoro u suton. Tamni oblaci nadviše se nad mojim gradom. Rat otpoče korakom lopova, tiho i kradom. Otišao je u rat, braco moj mili, svi smo tužni, ali i ponosni bili. Javiše mi tada, brata nema više. Potekle su suze, zaborav neće moći da ih izbriše. Još u srcu mom brata imam ja. Moj braco se igra sa mnom i sada. Svako jutro kad ustanem ja, sa mnom kroz život idu i moja sjećanja.
most do sunca. Volim ovu zemlju. Sanjah da ću jednom izgraditi most do sunca, al od želje ostate meljac u dubini srca. Jer moje srce je kao kuća bosanska, široko, duboko i toplo. Niko nije uspio uništiti u meni nadu da učinim nešto veliko za svoju zemlju. Ne uspješe ubiti moć da razmišljam, da radim, stvaram, želim, a želje su moje poput šehidskih. U noći razmišljam o mojoj domovini, o prekinutim životima, izgubljenoj mladosti. Uzdišem i poželim moć čarobnjaka koji svojim pogledom liječi nečije rane. Pronalazim način da udahnem, bar na trenutak, novi život svakom usnulom šehidu, pa da vide da su vratili sjaj i ljepotu našoj Bosni. Ah, te misli moje, kao planinski odjeci bude vječnost, srca najmilijih bijelih jorgovana. Oni su naši zumbuli što uzdišu pred šutnjom, cvjetaju pa se vraćaju i mire se sa stvarnošću, stvarnošću koja je surova, teška i bolna. O Bosno, jesi li divlja ili dobroćudna? Jesi li strašna, opora ili tvrda? Ili si blaga, pitoma i mirna? Ne, ti si divna, ti si lijepa, ti si Bosna, ti si moja. Za tebe ne nalazim dovoljno opojne stihove, za tebe ne želim umrijeti. Na klupi u Zavjetarju gledam u bjelinu nišana, odavde do vječnosti, pred modrinom proljetnog neba i šumorom doline. Rekoh, oni su naša vječnost. Zeleno busenje kao jedan svijet. Gledam utabane staze kojima su hrabro nekada koračale otanjene sjenke. Gledam te livade po kojima su ginuli naši najmiliji, braneći naše ranjene duše. Davno su ti oblaci bili crni i sumorni, većinom sa kišom, rijetko sa suncem. I srca su bila teška i jadna uslijed te tužne scene. Samo ponos i želja išli su naprijed ka pobjedi, jer im je samo to preostalo. Davno, davno je to bilo, evo ovdje, baš na ovom mjestu. Ali sada tu ničega nema. Davno je zemlja progutala kosti šehida, naših palih očeva, braće. Ni ime im nije ostavila, sem spomena na njih. Samo ih je prekrila i tu sakrila od naših očiju, od tuđih ruku koje ih žele skrnaviti, a bilo je i toga. Mnogi danas leže tu pod zemljom, sakriveni od svojih najmilijih koji vape za njima. Sada tu ničega nema, ni onih dubokih kanala, rovova, nišana, ničega tu nema. Sve je sada prekrilo zeleno busenje, to ratno polje na kome sada bleje rune ovce i igraju se mala janjad. Kad bi oni znali koliko je neispavanih noći tu provedeno, koliko je puta san dolazio da ih podsjeti, a onda bježao pod vikom rafala. Kada bi oni znali koliko je tu bilo pokislih, blatnjavih, gladnih i žednih, ali ustrajnih, koliko ih je tu bilo spremno živote dati tu
baš tu gdje se sada veselo igrate. Dolje niže je bijeli uglačani kamen. Ranom zorom ga rosa umije, a jutarnje sunce poljubi i ogleda se u njegovoj sjajnoj površini. Ni trava oko tog kamena ne raste brzo, već polahko i mehko, da je niko ne čuje i ne poremeti konačni mir i san. Jer taj je kamen sjećanje na šehide i poginule borce ovoga kraja. U taj kamen nisu gravirana imena, jer je zemlja odbila ih otkriti. Danas tu samo kratko stoji. Ovo je spomen na sve poginule borce i šehide koji za nas nesebično dadoše svoje živote. Samo to i ništa više. Ne zna im se broj ni ime. Oni nisu tražili zasluge za svoje žrtve, već samo da nas spase od zlog dušmana, kojem su u glavu mogle stati samo zle misli. U akšam sunce zađe, a mjesec požuri da se nađe u društvu onih što ničega se ne bojaše. Ako si putnik, dobronamjernik, zastani tu na tren i tiho daj poštu ovim dobrim ljudima kojih više nema među nama, a dali su ono najvrijednije za nas, dali su svoje živote. Njih više neće grliti tople ruke majke, kćeri, sinova, žene. Oni neće više vidjeti tople zalaske, radost na našim licima, dječje igre i zvuke dječjih osmijeha. A kada kreneš, odi polahko i tiho, da ih ne budiš. Isto onako kao što trava polahko i tiho s poštovanjem raste, jer ona zna ko je šehid i šta znači biti borac i ko tu leži. Carstvo sjena. Negdje daleko, u carstvu sjene, kosti moga oca od mene sakrivene. Otkad njega nema, sunce se ne smije, ni radost mi nije kao nekad prije. Ovdje je on nekada našu kuću gradio, ovdje je kraj kapije jabuku posadio. Danas tu nema kuće, provaljene su i tarabe, ali će ostati sjećanje na ruke moga babe. Njegova dobra ruka, toliko draga i mila, ostaće u mom srcu, makar i mrtva bila. Dok gledam svoju zemlju i sve ljepote njene, krv moga babe teče mi kroz vene. Djevojka i marama. Tišina je, kao da je sve zaspalo dubokim snom. Lice mlade djevojke je okupano bisernim suzama, a njeni tihi jecaji, trgani iz dubine njene mlade duše, stapali su se s tišinom. Mlada djevojka kao vita jela, sva u bijelom, stajala je pored bijelih nišana, raširila ruke i molila Boga da im podari sve ljepote za njihove duše. Ispod mirisnih beharskih grana nalaze se nišani njenih najmilijih. Tu
Tu su nišani njena dva brata i oca. Udubljena je u tihu molitvu, ali jednog momenta kao da čuje njihov glas, kao da veseli smijeh njene braće odzvanja oko nje. I tako zamišljena vidjela je lica svoje braće, a očevo pomalo zabrinuto kao da je želi pitati: kako ste, kćeri, ti i majka? Ta slika poput bljeska nestade ispred njenih očiju, a suze nakvasiše njenu bijelu mahramu. Samo se još čuje jecaj, a sjećanja na njene poginule šehide duboko u njenoj duši žive. Zavjet krvlju ispisan. Oni istinski bijehu veliki, dok su im srca ognjem gorila. Krvlju svojom historiju pisala i za bolji svijet se borila. Polažući svoje živote sa barikada i pepela, odlazili niz hodnike svjetlosti uz pravno i svijetla čela. Oko bijelih nišana njihovih šapati vjetra i njihova trava govore o dragocjenoj žrtvi koju valja čuvati od zaborava. U životu se boriše za život i ispuniše zavjete davne. Ostaviše zemlju i nebo nad njom svojom čašću potpisane. Ponos bosanski. Svakoga dana nanese hladni vjetar tužno sjećanje u malu kuću, u bosansku dušu materinu, i donese suzu na njeno bolom poharano lice. Od njenog sina jedinca ostala je samo studena uspomena i komad papira ispisan zlatnim slovima imena njegova. Njegovim se imenom zove Ponos bosanski, ali on, šehid, ostao nikad ne preboljena tuga majčina. I godine su prošle mnoge, svijet je nastavio život svoj, zaboravio jedinog sina njenog u gustoj magli mrkog rata izgubljenog. Jedino će ga majka uvijek voljeti, svaki dan će ga se sjećati, do smrti svog nesretnog dječaka u duši nositi.
Suze su se slivali niz njeno izborano staračko lice, dok je drhtavim prstima milovala riječi uklesane na bijelom kamenu. Ne, oni su živi, ali vi to ne osjećate. Sjećanja su navirala jednako brzo kao i suze, a ona nije mogla da ih zaustavi, ili nije htjela. Bilo mu je tek 19 godina kada je krenuo u vojsku. Vratit ću se ja, majko, rekao je, dok je napuštao rodnu grudu. Još osjeća čvrstinu njegovog zagrljaja, još se sjeća njegovog nasmijanog lica, očiju koje su sjale žarom ljubavi i ponosa, očiju koje su imale još puno toga za vidjeti. Sjeća se sunca koji je gledao posljednji put, sjeća se dana, mjeseci, godina koje je provela uzalud čekajući da se vrati, ne znajući gdje je, kako mu je li uopće živ. Sada joj je ostala samo bol, čija je težina nezamisliva, tuga koja joj razdire dušu, koja joj ne da da se preda, da zaboravi. Nije se vratio. Preko njegovih nedosanjanih snova prešli su tenkovi. Neprijateljska ruka izbrisala njegove nade, a nije bio jedini. Još mnogo drugih snova je uništeno na bojištu, mnogo drugih iluzija, mnogo srca je prestalo kucati tu u mraku, srca željnih ljubavi, života. Mnogo drugih očiju se zatvorilo, a toliko svjetla je ostalo na drugoj strani, toliko sunca. Sad ih više nema, ali ostao je njihov san koji mi moramo slijediti. San o jednoj i jedinstvenoj domovini, o slobodi, o cvrkutu ptice, san o životu. Umrli su za domovinu da bi vječno živjeli, da bi vječno živjelo njihovo djelo, sjećanja. Čak i kada smo mislili da nas niko ne može osloboditi iz bola u koji tonemo, kada smo život smatrali kaznom, u tom vječnom strahu njihova odlučnost i hrabrost nam je vratila nadu. Kada nam je mrak bio najbliži, oni su nam vratili sunce. Zato ćemo nastaviti da živimo njihove snove, da opravdamo silne glasove koje su se gubili u tišini, da opravdamo svaki pucanj, svaku kap krvi. Ne trebamo i ne smijemo zaboraviti da je zemlja po kojoj gazimo zalivena njihovom krvlju, da je nebo pod kojim dišemo bilo svjedok njihovim patnjama. Trebamo im zauvijek biti zahvalni na budućnosti koju sada živimo. Sa Munare se začuje zan. Podigla je pogled dok joj se u očima gasila suza. Bijeli nišani svuda oko nje, okrenuti visoko ka nebu, čvrsti i stameni kao volja, želja, ponos i hrabrost koju je vidjela u očima svoga sina, u očima svakog hrabrog mladića koji je život dao za Bosnu, za nas. Nisu zalud umrli.
Majka Bosna. O Bože, kako li je majci bez djece i dragog svoga, kako li je Bosni ranjenoj, što je snove utrobu vratiti morala. Draže bi Bosni bilo da ih je na grudi privila i rane im ljubavlju svojom zaliječila. Kao majka milosna osmijehom i ljubavlju bi sinove svoje tješila. Rahat bi Bosna bila da ih u utrobu vratiti nije morala. Ali zemlju, kakva je naša Bosna, obdario si Bože cvijećem kakvog na dunjaluku nema, da mirisom tog cvijeća i toplinom svoga tijela Bosna svojim sinovima rane liječi i da ih grije. Jer gdje sinovi Bosne spavaju vječno, rađat će se cvijeće koje će vječnim mirisom sjati i buditi ljepotu što je proljeću potrebna. I svako ko osjeti miris te bašte, udisat će hrabrih duša zvuk koje snuju mirno u toplini tijela svoje majke, svoje Bosne. Onaj ko nije izgubio ne razumije. Ne mogu reći da se ja sjećam šehida samo na drugi dan Bajrama ili od jedne godišnjice do druge, kada se naši političari utrkuju ko će položiti cvijeće šehidima i poginulim borcima. Mnogi su suviše brzo zaboravili te zlatne momke. Sve rjeđe ih spominju i sve manje brinu za njihove porodice. U mom srcu oni žive svaki dan, jer svaki novi dan osvane zahvaljujući njima. Moja majka često priča o mom dajđi. On je imao 17 godina, kao ja sad, kad su ga četnici sa grupom dječaka pokupili sa fudbalskog igrališta i odveli. Tek prije 2 godine nađen je u masovnoj grobnici. Ja ga se sjećam vrlo malo, možda više iz priča moje majke. Ona kaže da uvijek razmišlja o njemu, kad liježe, ustaje, čak i kada spava. On je bio njen mlađi brat. Njena tuga je duboka i ona kaže da samo onaj ko je nekog bliskog izgubio u ovom nesretnom ratu može da je razumije. Ne zaboravimo šehide i poginule borce. Ne dozvolimo da ih se sjećaju samo njihovi najbliži. Jer ako zaboravimo prošlost, sigurno nećemo imati bolju i svjetliju budućnost. Dijanina nada. Ovo je jedna izuzetna priča o djevojci Dijani, koja je u 6. godini života ostala bez oca Omera. Njen otac je bio jedan od najboljih skakača sa Starog mosta. Ne znam da li se Dijana svom nestalom ocu Omeru, kojeg je izgubila i kojeg je progutala mrka decembarska noć 1993. godine, prepuna zakrvavljenih spodoba, ikada obraćala riječju stari. Ali ipak znam da nije, jer je tada bila premlada, voljena od svih i znam da joj njen stari nedostaje. Znam da i danas, kada se nađe sama u svojoj sobi, ovlaženih očiju izusti: živ si, tata, zar ne? I danas Dijana, koja živi i studira u Švedskoj, ne gubi nadu da je njen otac živ. Gdje je on
i na koju stranu odveden iz vlastitog doma i da li je ubijen, ne zna ni Dijana. Ne zna to niko osim Boga. Još uvijek je to jedna velika tajna. Dijana se bori sa svim tim zagonetkama koje se unutar nje komešaju, ali se ne predaje. I tako kada je prošlog ljeta dolazila u posjetu Mostaru, pomilovala je glatki kamen starog mosta. Koračala je također prema haremu gdje se nalazi samo spomen u ime njenog oca. Dok smo išli starom čaršijom, naišli smo na grupu Mostaraca i nekako bojažljivo Dijana ih upita da možda i vi niste nekoga izgubili ili ste došli nekoga da posjetite. Činilo joj se da na svakom koraku vidi osobu koja je možda kao i ona nekoga izgubila. Plač je bio jači i Mostarcima je sve bilo jasno. Vraćajući se prema rijeci i mostu, Dijana bi progovorila: rano te izgubi smo, dragi oče. Tim riječima obraćala se Neretvi dok je, očarana čarobnošću mostarskog okoliša, prošlog ljeta koračala novim starim. Rijeka je zbog svoje uskomešanosti nije mogla čuti. Ona je samo gibnula svojim tijelom i otišla svom toku. I Dijana je otišla. Iz topline rodnog grada vratila se kući sa nadom i da tugu za svojim ocem pretvara u radost življenja. Jer i nada je život. Po zgarištima crnim, crni vjetar huče, jauče, zbog nedozrelih godina, zbog neobranih plodova, zbog nedoživljenih ljubavi, zbog nestasalih očeva, zbog plačnih očiju majki što uzalud svoje sinove dozivaju, sinove čija se grobišta zemljom ko biseri kad se niska prekine prosuše. Po zidinama bivših domova vjetar nedopjevanu pjesmu piše za sve one što odoše i ne vratiše se nikad više. Crnu pjesmu bijelih uspomena, rumenih snova, što ćemo sanjati za njih, jer usnuše prije vremena i probuditi se neće nikad više. A crni vjetar po zgarištima crnim, crnu pjesmu pjeva, zbog tolikih smrti u njedrima našim. Sikće bol naša ko zmija otrovnica i smiriti se ne može nikad više. A oni, zbog kojih tugujemo, zbog kojih i zemlja plače, zbog kojih nebo biva ljepše, zbog kojih bol suzu u biser pretvara, oni zbog kojih su naše noći duge i teške, a muke dani nepodnošljive, oni čiji grobovi svijetle, mrtvog pjesnika citiraju, gdje ja stadoh ti produži, još smo dužni ti oduži. Oslušni malo pjesma vjetra, to poginuli usnu i na javi poručuju, da se ne zaboravi. Bratu, pravedni na nebu vječito žive, to kaže Kitab zeleni. Stalno se mole i nikog ne krive, kod njeg su oni voljeni. Da budeš jedan od njih voljenih, da budeš jedan od njih voljenih, voljenih,
Čuvat ću kabur, vjeruj mi brate, čuvat ću kabur, vjeruj mi. Dok dženecko svjetlo pote ne dođe, molim za tebe jedini brate, da ne budeš sam, da ne budeš sam. Ja molim jedinog Boga da džennet ti da, da džennet ti da. Skupit ću hrabrost i stati pred njega, pasti na seđdu i moliti: oprosti Bože sve grijehe naše, oprosti, jer to možeš samo ti. Da bude jedan od njih voljenih, da bude jedan od njih voljenih, voljenih. Čuvat ću kabur, vjeruj mi brate, čuvat ću kabur, vjeruj mi. Dok dženecko svjetlo pote ne dođe, molim za tebe jedini brate, da ne budeš sam, da ne budeš sam. Ja molim jedinog Boga da džennet ti da, da džennet ti da. Neretvi, u pokidanu ogrlicu tvoju, kad posljednji biser vrate, reci: suze ne trebaju, Neretva je sve oprala. Gazili ste, reci im, niste prelazili, gledali ste, niste vidjeli, rušili ste i praznovali srcem praznim i okom pustoš pravili. Ne trebaju suze, opet im reci. Kamen sam svaki kao čedo ranjeno vodom zelenom oprala i suncem zlatnim previla. Nego se pitam, tako im reci, pitam, kojim li se čudom golemim na samo dvije noge uspraviste, što ne ostaste što ste. Suze ne trebaju, ali vas jedno molim: ne gazite, djecu pustite da moste, dugo nam je ovdje biti.